Završili smo ovu temu koju sam ja i najavio u ostavci. Dakle, ja sam kazao da ću rukovodstvo informisat o saznanjima koje sam imao i dakle, ja sam to uradio. Raspravljali smo o tome. Što se tiče moje ostavke, dakle, ja nisam ostavio prostora ni predsjedniku ni kolegiju da se o njoj raspravlja. Dakle, moja ostavka je konačna i na mjesto predsjednika kadrovske i na mjesto potpredsjednika stranke. Dakle, tu se kolegi nije imao šta izjašnjavati jer to je moja odluka. U međuvremenu je u Ministarstvu unutrašnjih poslova kantona Sarajevu u svojstvu svjedoka saslušan Semir Efendić, načelnik Sarajevske opštine Novi Grad, koji je objavio snimak na kojem predsjednik kadrovske komisije Stranke demokratske akcije obećava zaposlenje supruge jednog delegata u zamjenu za njegov glas pri izboru predsjednika kantonalnog odbora te stranke. Iz kantonalnog tužilaštva saopštili su da istraga još nije počela, ali da je Efendić saslušan kako bi se utvrdile sve okolnosti i činjenice vezane za sadržaj objavljenog audio snimka.